Evo pravi. Arkanđeli, Serafini, da mu zapovjedi to, zaštiti nas od svih sudanskih sila, nevega gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pila. Mir i obraćenje hrvatskog naroda. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u nas.